riječ o hibridnom vozilu, Zeta, odnosno autobusu koji će voziti liniju od 118 do 128 koji vozi od Črnomeca do Učića i vozit će tako jedna linija do negdje sredine 4. mjeseca. Kada govorimo o hibridnim vozilima, sada je ovo testni modeli koji isprobavamo kod nas u društvu, zato što pokušamo vidjeti kolike bi uštede u odnosu na konvencionalna vozila ovakva vrsta prijevoza učinila. Hibridna vozila voze, znači nije riječ o klasičnom hibridnom vozilu koje vozi samo na elektromotor, nego vozi djelomično na elektromotor, djelomično na dizelsko gorivo, odnosno pogon na dizel. I očekivane, budući da se ovakvi autobusi voze po Berlinu, Beču i sličnim većim europskim gradovima, očekivana ušteda u financijskom smislu bi bila negdje oko 40%. Međutim, više struki su nekakvi efekti tih hibridnih vozila, budući da to je pokazatelj ulaganja u ekologiju, zato što je promet jedan od zapravo vodećih uzročnika ekoloških problema u svijetu, jer ti motori zapravo sa unutarnjim izgaranjem proizvode veliku emisiju CO2, koja je zapravo najštetnija za cijelu našu atmosferu, te zapravo sa ovim pokazujemo svoju svijest, odnosno idemo ka tome da pokažemo u gradu Zagrebu svoju svijest prema čitavoj globalnoj zajednici koja se zove naša zemlja. Što se tiče tehničkih karakteristika vozila, ja o tome ne mogu ništa specijalno govoriti, ali sigurno imaju stručne službe proizvođača i stručne službe Zeta koje će vam pomoći ako budete imali pitanja.